Isus i Marija, bojovnici, suborci, poštovane obitelji poginulih junaka, čestitam vam 10. travanj, dan 9. bojne HOS-a, Rafael, vitez, Boban. Bili ste među prvima koji su uzeli puške u ruke i stali na branik domovine, a niste kao tateni sinovi bježali u Njemačku, niste ni dobivali potvrde od doktora da ste nesposobni ni anemični, a niste se kao djeca partijskih sekretara skrivali u fotelje Ministarstva vanjskih poslova. Danas, 33 godine kasnije, privilegirani sinčići bogatuna, dobro potkoženi i ugojeni, školovani od strani gospodara, upravljaju Hrvatskom. Hrvatskom koju ste vi krvlju stvorili zajedno sa svim drugim postrobama i suborcima. Danas upravljaju dezerteri, kukavice i izdajice. Zašto je to tako? Jer smo svi mi koji smo bili junaci u ratu, nažalost, postali kukavice u miru. Da, dragi suborci i prijatelji, ako vas to vrijeđa, kada kažem da smo kukavice u miru, i sjetite se svojih poginulih prijatelja koji su život dali za domovinu, pa se pitajte zašto mi danas zbog lijenosti, naivnosti, a i nekad i straha, pristajemo biti korisni idioti, zašto se klanjamo i služimo našim najgorim protivnicima. Nema obljetnice na kojoj neke vođe branitelja, braniteljskih udruga ne zovu ovo čudovište od slučajnog predsjednika države. Sjetite se njegove izjave kako ploču HOS-a treba baciti u smeće, kako šator prosjednika smrdi, kako je ovo slučajna država i bezbroj uvreda i gluposti. Sjetite se njegovog komunističkog pandura Ranka Ostojića, koji je batinao invalide u crkvi Svetoga Marka, koji je zločinački i kukavički rušio ovaj spomenik HOS-a pred kojim stojimo, a koji je predstavlja oltar za poginule svete HOS-ovce. Sjetite se tih nedjela, kada za koji dan budete glasovali, birajte između za dom spremni i za crvenu zvijezdu spremni. Birajte između Hrvatske i Jugoslavije. Birajte između slobodne, nezavisne Hrvatske i porobljene i oplačkane regije u okviru Evropske unije. Uključite mozak, isključite televizore. Glasujte po savjesti, ne po uputama. Lijepo li je pravaš biti, majko, hvala ti, pjeva naša himna. Prijatelji! Prijatelji, jesu li nas ostavili i izdali? Jesmo li ostarili? Ima li još žara u nami? Jesmo li iskru prenijeli na našu djecu? Siguran sam da u našoj svijeći još ima ulja. Znam da možemo zapaliti plamen koji će ostaviti budućnosti našoj djeci i osvjetlati obraz najboljih među nama koji su život položili za nezavisnu državu Hrvatsku. Mi koji smo u ratu bili i do danas ostali za dom spremni, moramo svojim djelima pokazati kako smo za domovinu spremni. Mi moramo uzeti sudbinu domovine u svoje ruke, a možemo to vrlo jednostavno. Za koji dan na izbore, izići svi na izbore i svojim glasom izaberemo domoljube, izbrišamo izdajnike, izaberimo sposobne i poštene, ne podobne lopove, izaberimo one koji Boga poštuju i Boga se boje, a ne sotone, masone, komuniste, ove one. Ne vjerujte onima koji vas lažu da se ništa ne može promijeniti. To su oni koji su pobjegli 1991. godine
a mi smo ostali, srušili i Jugoslaviju i uspostavili nezavisnu državu Hrvatsku. Jedan je čovjek. Jedan je čovjek dovoljan za promijeniti svijet, uči nas Biblija. Krist je krenuo sa 12 apostola, srušuje je sva carstva zemaljska. Istina, Krist je od 12 apostola imao samo jednog Judu. U Hrvata malo više Juda ima. Ali mi zato imamo i više junaka. Bojovnici HOS-a, suborci, prijatelji, gosti, Hrvatica i Hrvati, ovaj put vam se obraćam malo drukčije nego ranijih godina, jer želim u vama probuditi žar i snagu da uzmete sudbinu u svoje ruke. Ako me poslušate i svi vi i svi vaši izićete na izbore i glasujete po svojoj savjesti, ali samo za čestite, poštene i sposobne ljude, a ne za one koji im nameću medije i ankete. Vi možete olovkom promijeniti smjer Hrvatske. Hrvatska će opet svasti kad crvenu odu s vlasti. Sve jedno u koje su stranci, crveni su bili i ostali protivnici samostalne i slobodne Hrvatske. I nikad nam neće oprostiti što smo im srušili Jugoslaviju. Nas koji smo ratovali za Hrvatsku, rušili njihovu Jugoslaviju, je puno više, ali smo međusobno zavađeni, podijeljeni, što je cilj trenutnih vladara. Shvatite, dragi prijatelji, da nas oni boje, ako smo složni i snažni, oni nas godinama svađaju, čine od nas korisne idiote i samo da su na vlasti. Budimo zajedno, kao i u Domovinskom ratu, stanimo iza najboljih među nama, promijenimo smjer kojim ide lijepa naša domovina. Nas vidi, vodi geslo, Bog i Hrvati, njih smrt i fašizmu. Nas vodi Bog, a njih smrt. Nas vodi ljubav, njih mržnja. Mi opraštamo njihove zločine, a oni našu ljubav zovu fašizmom. Mi smo za dom spremni dati, a oni su za svoju vlast i svoju fotelji spremni nama živote oduzeti. Ovdje su pali golubovi bijeli, a pali su jer su bili za dom spremni. Kako crveni kmeri, Milanović, Ostojić, Ivošević i slični ne bi opet čekićom rušili ovaj oltar hrvatskih junaka i svetaca, pošaljimo ih na sljedećim izborima na smetlište povijesti. Za vijeke vjekova, amen. Za dom! Spremni! Za dom! Spremni! Za dom! Spremni! I smrt svakoj Jugoslaviji!